Dobrodošli natrag i dalje gledate N1 studiju živo. Meni se u studiju pridružila novinarka, kolegica SNET.hr-a Đurđica Klancir. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Naravno da ćemo komentirati sinoćnju debatu, reakcije na debatu i sve što se dogodilo. Krenimo s onim što je nekako bilo najzvučnije, to je to otkriće predsjednice aktualne Republike, vrlo važno, i kandidatkinje za drugi mandat, Kolinde Grabar-Kitarović, o korupciji u SOA-i. Danas već pljušte reakcije, prozvala je SDP-ovu vladu. Gospodin Kotromanović tvrdi da to apsolutno nije istina, da su upravo oni koji su se obračunali s tim. I postavlja se glavno i pitanje, ukoliko je to istina, zašto bi aktualni predsjednik Republike to rekao tijekom predsjedničke debate? Po svemu sudeći, predsjednici Grabar-Kitarović se to sinoć u debati omaklo. Vidjelo se to po tome da nitko od drugih protukandidata nije reagirao na te navode. Bilo je to iznenada, ona je to izgovorila toliko nejasno da se nije nitko od protukandidata na to uhvatio, ali zazvučalo je vrlo zabrinjavajuće. Na što ona misli? Misli li možda na onu aferu sa početka svog mandata, sa kada je gospodin Lozančić otišao pod zapravo nerasvjetljenim okolnostima? Je li ona možda mislila na korupciju ili na sumnjivo postupanje SOA-e u slučaju instrumentalizacije kod ministra Tomislava Tolušića? Naime, to su bile neke operacije SOA-e koje su tijekom njezina mandata izgledale malo čudno, neuobičajeno. Ona je, po svemu sudeći, jutros u nekakvom kriznom komuniciranju zaključila prebaciti probleme na prethodnu vladu. Međutim, opet i tu imamo vrlo, vrlo neobičnu situaciju. Sadašnji ravnatelj vojne SOA-e, dakle vojnog ogranka obavještajne zajednice, je dobio, potvrđen mu je mandat sada i tijekom njezine vladavine. A to je ravnatelj koji je izabran u vrijeme Kotromanovića i bivše vlade. Kako to sada ona otkriva nešto što onda tinja 5 godina ili koliko već? Vrlo, vrlo neuobičajeno postupanje, ali još više zabrinjava ovo današnje novo prebiranje po tim starim, nedovoljno razjašnjenim situacijama. Pazite, ti sudski postupci doista još uvijek traju, ali tu dolazimo do tragičnog stanja u hrvatskom pravosuđu. Također, bivši ministar Kotromanović je upozorio da je i ona nakon ove afere u Zemuniku umirovila časnike koji su mogli znati za krijumčarenje. Dakle, ona je sama svrnula pozornost na obavještajnu zajednicu koja bi trebala funkcionirati u tajnosti, brinuti o nacionalnoj sigurnosti. Predsjednica države je opet malo skrenula u pogrešnom smjeru. Posebno, kao što ste vi rekli, ako se sjetimo da je jedan od prvih poteza, doduše nikad do kraja razjašnjenih, je, ako to mogu tako reći, micanje tadašnjeg ravnatelja, zar ne? Sumno. Tako da doista ostaje nejasno ukoliko je korumpirana, gdje je korumpirana, koliko imamo pravo znati i zašto nam se onda to valja naglasiti, predsjednik države, dakle, za kojeg svako malo čujemo da je fikus ili ima premale ovlasti, upravo ima jasne ovlasti nad obavještajnom zajednicom. Rekla bih da je to pozicija koja može vrlo dobro znati u svakom trenutku što se gdje je zbivalo. Utoliko čudi na kraju mandata jedna takva izjava. No, ako promatramo njezin cjelokupni nastup, pa i nastupe ostalih kandidata sinoć, oni su svi nastojali biti vrlo oprezni, držali su se poruka koje su već izgovorili u dosadašnjoj kampanji i izgleda da u tom pokušaju da se drži tema u kojima se dobro snalazi, da se predsjednici omaklo ovo skretanje u
teren gdje je ispalo vrlo, vrlo loše i vrlo opasno zapravo. Da, da toga nije bilo, s obzirom da analiziramo debatu, sve bi bilo vrlo uobičajeno, ne bi bilo nikakvih posebnih ispada. Idemo sad na ono što ste i sami rekli, a to je da nitko od kandidata nije reagirao. Međutim, reagirali su evo danas kad su malo prespavali, tako Miroslav Škoro šalje svoje priopćenje, odnosno objavu na Facebooku. Postavlja se logično pitanje, pa kako je moguće da to niste čuli u trenutku dok je to bilo izgovarano tamo gdje ste vi bili? Dobro, možemo podsjetiti da su se povremeno pojedini kandidati s jednog kraja te linije od 11 kandidata bunili da nisu dobro čuli, pa se mogu vaditi na to. No, činjenica je da smo cijelo vrijeme u očekivanju konačno jedne debate u kojoj će se sučeliti svih 11 kandidata, očekivali mnogo više nekakvih sučeljavanja i rekla bih provokativnih situacije. Prije svega očekivalo se da će Miroslav Škoro, koji je na jednom od svojih velikih predizbornih skupova de facto i poručio da želi biti kandidat članova HDZ-a, očekivalo se da će on krenuti u otvoreni fajt sa gospođom Grabar-Kitarović. Ona je pak ušla značajno oslabljena nakon kontroverznog, ekscesnog nastupa u Osijeku, no svi su bili vrlo pažljivi i nekako odmjereni. Niti kandidat Ivan Pernar nije otišao u nekakav eksces. Gospodin Kolakušić je bio dramatičan, ali držao se već onih poruka koje je i ranije izgovarao i nitko nije ulazio u nekakve, odnosno bilo je vrlo malo nekakvih osobnih duela. No, unatoč tome, ta debata je bila izuzetno korisna. Ja bih rekla da je to i do sada najsjajniji trenutak ove predizborne kampanje. Vidjelo se svih 11 kandidata koji su se do sada predstavljali najviše putem društvenih mreža, u kontroliranim uvjetima, putem intervjua u kojima nema prilike za konfrontiranje. I tu je bila prilika da ih vidimo imaju li snage, imaju li državničke snage. Biračima u Hrvatskoj, posebno za predsjedničke izbore, do sada se uvijek pokazalo važne su jake osobnosti. Ljudi koji mogu na njih ostaviti dojam, koji pokazuju da su snažni, da znaju eksplicirati svoje stavove, da su borbeni. Recimo, neki od analitičara su predbacivali u kampanji Zoranu Milanoviću da ne izgleda baš da mu je stalo. Sinoć smo vidjeli Zorana Milanovića koji je jasno pokazalo da mu je stalo. Ja bih rekla da smo ga po prvi put baš vidjeli da je onak pokazao da mu je stalo da postane predsjednik Hrvatske. Vidjeli smo jednog Miroslava Škoru koji nije izgledao kao što izgleda na društvenim mrežama, odnosno nije u potpunosti ispunio dojam koji de facto ipak ostavlja na društvenim mrežama. Nije on ovako, dakle, očekivalo se od njega da će se konfrontirati sa predsjednicom Grabar-Kitarović. On je apsolutno izbjegavao taj duel, osim onog početnog da je ovo show u režiji Grabar-Kitarović, što je bilo potpuno pogrešno. Svi drugi kandidati su ispravno krenuli iskoristiti vrijeme u prime time-u koji su dobili. On je tu već nastupio potpuno pogrešno, nekako uvrijeđeno i sa strane. Drugo, bio je vrlo... Do znanja da je u povlaštenom položaju. Pokazivao je velik nedostatak snage. Zapravo bio je vrlo nesiguran. Bez obzira što je kandidat Kovač predvacio predsjednici da ima raskošnu bilježnicu, imali su je i drugi, a posebno bih rekla da je Miroslav Škoro čitao doslovno iz svojih bilježaka i nije izgovorio nijednu originalnu rečenicu. Da. Ona figura oko Tuđmana već je bila dva ili tri put potrošena. Nije se pokazao kao državnik. Pokazao je zapravo
da je projekt Miroslav Škoro, koji je pokrenula cijela ta mašinerija od ovog ljeta, nadrastao njega kao osobu. Da. Zadržite i dalje svoje misli, idemo vi ja zajedno. Čuto je gledatelji, naravno, što je izjavila Kolinda Grabar-Kitarović danas, pa ćemo nastaviti komentirati. Moja želja je bila ne favorizirati nikoga, niti ne podcjenjivati nikoga, jer su svi oni skupili potpise i postali kandidati za predsjednika, odnosno predsjednicu. Malo sam razočarana što nismo imali toliko prigode govoriti o životnim pitanjima i predstaviti svoje programe, ali mislim da su ipak gledatelji dobar ko stoji za što, za razvoj Hrvatske ili ko se više fokusira na ljudi i državu, a ko malo više na sebe. Rekla bih sve u svemu da u konačnici izabraće birači, a mislim da je narod doista pametan u tom smislu da prepozna programe, da prepozna ko ih zastupa i ko je s njima i među njima. Rekli ste da je bilo puno ideoloških pitanja, svakako da, od kogod je gledao to je primijetio, a i vi ste dosta istaknuli jednu stvar koja je digla buru u javnosti, dakle Sovstep spomenuli i vođer kao kompromitiranu, kao punu korupcije, na što ste točno mislili? Oko ideoloških pitanja, mislim da bismo trebali prestati razgovarati o ideološkim pitanjima, pogotovo ona koja dijele narod, i mislim da je najbolji put, ukoliko se nešto želi riješiti, da to čine stručnjaci u raznim radnim skupinama, jer svako od nas ima svoje mišljenje, a zapravo kao predsjednik ne možete utjecati, mislim nije to u mojim ovlastima da riješim bilo koje od tih ideoloških pitanjima o kojima smo jučer razgovarali. A drugo, što se tiče korupcije, nažalost, ona je sve prisutna u društvu, dakle ona nije samo u politici, ali meni je najviše zabrinjavajuće kad je ona prisutna u onim agencijama koje bi se trebale baviti borbom protiv korupcije. I imate vrlo ozbiljan slučaj koji je sada u drugostupanjskom postupku, gdje su u Vesoji pronevjereni veliki, veliki novci. Dakle, sudski postupak se vodi. Da li će to ići još dublje i dalje, vidjet ćemo. Bili smo i svjedoci toga da su curili podaci. Mislim da je u Soji sada stanje malo bolje, ali moje mišljenje da treba krenuti u zapošljavanje mladih ljudi, obrazovanih ljudi, posebno onih koji su stručni u kibernetici, i da na taj način jednom posebnom etikom prema poslu pa i potpisivanjem one obveze čuvanja tajne da će se riješiti velikim dijelom korupcija, jer ona se nažalost ne može iskorijeniti ni u jednom društvu, ali moramo razgovarati o njoj i ona se mora sankcionirati. I samo za kraj bi samo dodali, koliko ste dugo znali za to, s obzirom da ste 5 godina već u prošlom mandatu, i je li Andrej Plenković znao za to, za cijeli taj slučaj? Da, svi znamo za u Vesoji. Za cijeli taj slučaj, pa to vam je javno poznato, vodi se postupak javno. Više puta sam razgovarala isto tako o tijeku postupka i s onima koji su vodili istrage, da vidimo koliko to duboko ide. Međutim, ja sam isto tako svjesna svojih ovlasti, da se ne mogu umiješati u rad samih službi, već postoje nadzorna tijela, među kojim je i Savjet za koordinaciju rada službi, i tu će se sigurno poboljšati cijela ta koordinacija. Hvala lijepa. Hvala lijepa. Hvala. Sa mnom i dalje u studiju kolumnistica Net.hr, Đužica Klancir. Idemo od kraja. Idemo od SOA. Mladi bi se trebali zaposliti, sve to javno, svi oni to znaju. Mladi su odcijepljeni od korupcije. Ja bih rekla, možda je to utjecaj činjenice da je gospođa Kitarović sinoć sjedila tik do Darija Juričana kao jednog gurua korupcije. Malo i da se našalimo. Curenje podataka, vrlo zanimljivo također. Da ne, evo, sada to se spomenulo. Da. Ono što sam vam i rekla na početku, dakle, tijekom mandata predsjednice je bilo
nekoliko tih situacija u kojima je SOA došla pod, rekla bih, reflektor javnosti. Jedna od tih situacija, i nemojmo zaboraviti tu situaciju, čudno uplitanje SOA-e u slučaj Tomislava Tolušića, slučaj Lozančić. Dakle, sada eto čujemo da je bilo curenja podataka. Što je predsjednica države učinila oko toga? Dakle, koja, ponavljamo, ima zbilja ozbiljne ovlasti nad obavještajnom zajednicom. Ovo je novo kontaminiranje i obavještajne zajednice i dakle i novo pokazivanje da predsjednica države radi ozbiljno svoj posao. Znate što je meni nejasno? Ona priča o procesima koji se vode. To znači da je netko prije procesa jedan dio posla odradio. On kada govori o, dakle, radi se o slučajevima koji su, dakle, procesuirani kada je počela rad vlada Zorana Milanovića, ministar Kotromanović je, dakle, ti su slučajevi tada procesuirani i traju. Dakle, nema pravomoćnih presuda. Vidimo da je odustala od onog da prozivanja za zašto nisu stegovni postupci, jer stegovni postupci mogu uslijediti tek nakon vojnih sudova koji mogu postupati tek nakon presuda. Točno, i sve običnih to traje, sudova. I traje. Sve to traje, međutim, predsjednica se zapetljala u to i eto, šteta što se ne bavi drugim temama ili ne koristi priliku ova 2-3 dana pred izbore da pokaže možda neke svoje druge kvalitete. Do, ovako laički govoreno, to ispada, ima tamo korupcije. Korupciju su mi ostavili Milanović i Josipović. I mi je nismo riješili 5 godina. I mi je nismo riješili, najbolje da riješimo zapošljavanje mladih. To ovako laički. Da. Ali takve, takve, možda takve da se ustanovi ove detektori za korumpiranost, pa će se utvrđivati da se mladi, apsolutno nekorumpirani, uvode u sustav. Evo, još jedna sa spominjanjem kibernetičkih stručnjaka, još jedna, rekla bih, u nizu bizarnih izjava aktualne predsjednice. Još jedna izjava vrijedna pažnje. Ne treba se baviti pitanjima koje dijele narod, kaže predsjednica. Pa, i ideološkim upravo pitanjima. Da, zar se ne treba upravo tim pitanjima baviti? Svakako. Čuli smo i od drugih kandidata, mislim da je posebno gospodin Mislav Kolakušić inzistirao na tome da je neprimjereno da se kandidate pita oko ideoloških pitanja. Vidimo da sad i predsjednica bi rado da se ne razgovara o ideološkim pitanjima i o pitanjima koje dijele narod. Upravo predsjednik države mora biti stjegonoša, mora biti državni i povući, istaknuti stav koji je zakonit u trenucima ako se zatalasaju ideološka pitanja. Da li je to pitanje je li nešto fašistički simbol ili nije? Treba li predsjednik reagirati u situacijama nasilja nad manjinama? To su ti trenuci u kojima pravi državnici pokazuju kurs. To je vrlo često vezano i uz ideološka pitanja. Da. Uz pitanja ženskih prava i tako dalje. Da, pitanja su bila malo zastarjena, kao da su na nekoj od bivših debata, no ipak bila su korisna. Za neke od kandidata pokazali su nam se i oko nekih od tih pitanja. Da. Ono što se dogodilo vezano za određena pitanja je gospodin Culej, saborski zastupnik iz redova HDZ-a, koji kaže: Škoro, moj glas imaš, a sve zbog najavljenog pomilovanja gospodina Merčepa, što je jučer također izazvalo brojne reakcije.
i kandidatkinja Peović je to imala jučer. Miroslav Škoro je, ako se sjećate, onih prvih njegovih najavnih intervjua da se smjera kandidirati na predsjedničkim izborima nakon prvih anketa na kojima je iznenada solidno kotirao. Nastoje je biti umjeren. Padale su izjave o tome da bi on išao i u Jasenovac pokloniti se žrtvama i na Blajburg. Tražio se veći bazen. Tako je. Ali kako se bliže izbori, on sve više odlazi u desno. I to radikalno desno. On sve više, kao da mu u njegovom timu raste utjecaj Velimira Bujanca. Dakle, ako vi idete tako radikalno da od svih branitelja koji su u zatvorima izdvajate posebno Tomislava Merčepa, za kojeg i velik dio braniteljske populacije nema sumnji da je bio, da je ratni zločinac koji je pravomoćno osuđen, ali da je i simbol tih 90-ih godina u kojima su se postupci dijela vojnih postrojbi koji su dakle činili ratne zločine nastojao sakrivati, a istovremeno se tim ljudima omogućavalo da steknu imovinsku korist i tako dalje. Merčep je simbol onog najgoreg što se 90-ih zbivalo da, u Hrvatskoj. Kratko, a Škoro upravo na Merčepu da, kreće samo mi kratko dalje. Na kraju odgovorite na pitanje Cule. Mislite li da će premijer Plenković ga imati hrabrosti sada izbaciti iz HDZ-a? Hoće li ga uopće izbaciti i kad bi to bilo? Vi vidite da su u HDZ-u različiti modeli izbacivanja iz stranke. Kada se radilo o oponentima Andreja Plenkovića u dijelu zagrebačkih HDZ-ovaca, potegnuti su brzo potezni koraci, ljudi su brzo izbačeni. Sjetite se riječkog slučaja, mislim da su 2 ili 3 mjeseca je trajao proces očitovanja i tako dalje. Vrlo u ovom trenutku sigurno neće. Hoće li u drugom krugu izbora biti procjena da bi to mogla biti simbolična gesta prema onima koji se unutar HDZ-a još uvijek ne žele otvoriti i priznati da su više za Škoru nego za Grabar-Kitarović, moguće da će se onda i pokazati evo završit ćete kao Culej. I da će to biti Pedro. Kolegice Klancir, hvala vam na gostovanju. Hvala vam na pozivu.